Hrvatska reprezentacija do 21. godine krenula je u novi kvalifikacijski ciklus za evropsko prvenstvo koje će se održati 2021. u Sloveniji i Mađarskoj. Prvi protivnik u Šibeniku bila je Škotska, a završilo je pobjedom Škotske od 2-1 i to nakon preokreta u posljednjih 10 minuta. Izbornik Hrvatske Nenad Gračan krenuo je sa Šemperom na vratima. Sosa Šutalo, Kalajca i Hujber bili su u posljednjoj liniji. U sredini Morone, Jašmić i Vanušec, tu su još bili Bradarić, Majer te Kulenović kao središnji napadač. Kod Škotske, Duan na golu. U posljednjoj liniji Harvey, Porteus, Johnston i McCrory, Redding, Campbell i Janis u sredini terena, Holzgrove, Ferguson na krilima i Hornby kao središnji napadač. Prvu priliku na utakmici imala je Hrvatska u 9. minuti. Majer i Ivanušec sjajno su kombinirali. Ivanušecov udarac skrenut je pored vratnice. No minutu nakon toga Moro je ubacio u 16 metara, a tamo između dvojice branića škotske reprezentacije Sandro Kulenović za pogodak Hrvatske i vodstvo od 1-0. Nakon toga, tek u 29. minuti vidjeli smo kakav takav pokušaj Škota. Hornby je došao u 16 metara, Nešmić ga zaustavlja i to je u tim trenucima bila najopasnija situacija koju su pripremili Škoti u hrvatskih 16 metara. U 36. minuti Kulenović je ostavio loptu za Nejašmića koji puca pored vratnice. Minutu potom Redding puca, Šemper brani, a novi udarac Škota je skrenut u korner. U 42. minuti Majer daje dugu loptu za Kulenovića. Vratar Škotske izašao je na vrijeme i ispriječio moguću promjenu rezultata. U drugom poluvremenu dugo se čekalo na prilike, a onda u 71. dvije svaka na jednoj strani. Prvo, Šemper brani udarac Hornbya. Odmah na drugoj strani Ivanušec je izbacio u priliku Kulenovića, ali obranio je vratar Škotske. U 76. Ivanušec je iz daljine puca u vratara Duana. A Škoti do izjednačenja dolaze u 81. minuti. McLennan postiže pogodak za izjednačenje. U 86. Marin puca brani vrata Škotske. I u 89. potpuni preokret. Hornby uzeo loptu pored Sose, krenuo prema vratima, ali Sosa je to uspio blokirati, no slijedi ubačaj na kojem je McLennan za konačnu pobjedu Škotske od 2-1. Mislim, svaki poraz boli, normalno i ovaj na početku kvalifikacija. Sigurno da možemo podijeliti utakmicu u par dijelova, ne proplo vrijeme gdje smo dominirali, gdje smo čuvali loptu, gdje smo imali posjed, gdje smo pokušavali organizirano doći u završnicu, gdje su se Škoti vrlo dobro branili. I drugo poluvrijeme gdje smo polako počeli padati, s obzirom da su neki igrači imali određenih i fizičkih problema, s obzirom da i nemaju jedan kontinuitet još u ovom trenutku u svojim klubovima, gdje smo radili neke zamjene koje možda su bile i prisilne. Međutim, ono što je bilo u stvari i poanta cijele te utakmice, to su ove greške koje su nas dešavale u zadnjoj liniji u obrani, gdje smo iz dve nesmotrenosti dobili te zgoditke. Škotska jedna reprezentacija, vidjeli ste sami, vrlo agresivna, vrlo živa, koja direktno igra, koja preskače igru. Nismo se tu najbolje snašli u drugom poluvremenu i čestitam Škotskoj na pobjedi. Malo je reći da smo razočarani, trabitrala nije ovo bila prava Hrvatska. Prvo poluvrijeme imali smo potpunu dominaciju, kontrolirali smo utakmicu, imali smo posjed, kreirali prilike i nismo stvarali nikakve opasnosti, ali drugo poluvrijeme kada je zašla druga ekipa. Početci su uvijek teški i ovo je početak jednog novog ciklusa. Tako da, nadam se da ćemo u sljedećim utakmicama pokazati puno, puno više.